Hvaljeni se Marija, poštovani slušatelji Radio Marije, dobrodošli u prigodnu emisiju u kojoj smo danas odlučili razgovarati o hrvatskoj književnosti. Govorit ćemo danas o jednom velikanu hrvatske književnosti, puno je takvih, danas smo odabrali jednog iz višeg razloga. Istaknutom domoljubu, tvorcu moderne hrvatske književnosti, i mogli bismo sada naravno nastaviti ovaj niz u superlativima, vjerujem da će se s time složiti naša današnja gošća, jer upravo s našom današnjom gošćom ćemo taj niz nastaviti, no naravno puno detaljnije. No prije nego što otkrijemo o kome je riječ, želim predstaviti našu današnju gošću. Posebno mi je drago što u studiju Radio Marije mogu pozdraviti profesoricu Kristinu Repar. Hvala Isusi Marije, profesorice, dobro nam došli. Hvala Isusi Marije, još bolje vas našli. Vi ste prvi puta ovdje u studiju Radio Marije, u našim prostorima, kako se osjećate?
Jako počašćeno, ugodno i uzbuđeno. Eto, baš mi je drago. Više razloga, profesorice, zašto smo se mi danas ovako sastali na ovu temu o hrvatskoj književnosti. Uvijek se trebamo nadahnjivati na našim piscima, na nekako bih rekla posebno na ovom hrvatskom velikanu. Vjerujem da su naši slušatelji možda već i otkrili o kome se radi slušajući ovu prvu uvodnu pjesmu, ovaj glazbeni prilog, riječ je dakako o Augustu Šenoj. Tako je, dakle, za sve one koji možda nisu prepoznali o kome se radi, naša današnja tema je August Šenoa. Napravili smo jedan lijepi uvod sa njegovom poznatom baladom Lijepa Jana, odnosno Janja. Mnogi ni ne znaju da je to zapravo njegova pjesma. Uh-huh. Znači, toliko je zaživjela zapravo u našem narodu da je smatrao zaista narodnom poezijom, ali eto, upravo je Šenoa, dakle, autor ove prekrasne balade. I zaista divno nas je uveo. Može ovaj zvuk malo onako starinski, kako se kaže, divno nekako nas uveo u to isto tako književno razdoblje i povijesno o kojem ćemo u nastavku govoriti. Evo, rekoh, više razloga, trebamo se uvijek nadahnjivati, proučavati hrvatsku književnost i hrvatski jezik, no tu je svakako jedna važna obljetnica i to je 180. obljetnica rođenja upravo Augusta Šenoa. Tako je, dakle, u studenom ove godine, točnije 14.11. navršit će se točno 180 godina od rođenja barda hrvatske književnosti, uh-huh, bez kojega naša književnost zapravo ne bi bila ono što danas jest. I zapravo bi cijela ova godina trebala biti posvećena, dakle, njemu. Naravno, u skladu s tim se i organiziraju različite manifestacije njemu u čast, a evo, ovo je naš mali doprinos. Naš doprinos, naš prilog svakako. Eto, ovim smo započeli, ali bit će još prilike u našem eteru govoriti svakako. I tu je još onaj dio, nekako ljeto je počelo, sada i službeno, škola je završila, školska godina, neki još imaju mature i tako dalje, Šenoa se isto uči. Apsolutno. Vi ste, da spomenem odmah na početku, profesorica hrvatskog i povijesti, predajete u Ženskoj općoj gimnaziji Družbi sestara milosrdnica ovdje u Zagrebu. Tako je. Pa onda vjerujem da mi ovaj drugi razlog itekako blizak i treba ga naglasiti, a to je lektira, čitanje, prijedlozi za koju ćemo knjigu čitati ovoga ljeta. Ne mora uvijek biti ona lagana, pod navodnicima, štiva koja se nude u raznim časopisima. Mi želimo predložiti nešto drugo. Tako je, upravo to. Znači, nekako ljudi preko ljeta uvijek biraju takozvanu laganu literaturu. Uh-huh. A kad bi malo promijenili perspektivu i zapravo zavirili u prebogat opus našeg dragoga Šenoja, vidjeli bi da je to itekako zanimljiva literatura. Znači, da je to prepuno spletki, ljubavnih intriga, zapleta, raspleta, bolje od bilo kakve sapunice. Tako da se ono što nije u programu, dakle, osnovnoškolske i srednjoškolske lektire, trebali bi možda, eto, malo promijeniti ustaljeni nekakav obrazac ponašanja, pa posegnuti i za Šenojem, uh-huh, a pogotovo u ovoj godini kada slavimo njegovu obljetnicu veliku. Upravo tako. No, evo, prije nego što mi oprimjerimo i stihovima, dakle, s ovo što ste vi spomenuli, ove teme i mnoge druge, jer mi želimo posebno nekako naglasiti taj domoljubni kontekst, ali tako nije bio izraziti domoljub njegovatelj hrvatskog jezika u ono doba koje ćete nam i približiti, koje nije bilo baš lagano i trebalo je biti imati hrabrost za to. No, prije toga nekoliko osnovnih biografskih podataka, molim vas, profesorice, o našem Augustu Šenoj. Pa evo, kao što sam već napomenula, Šenoa se rodio u Zagrebu 14. studenog 1838. godine. Na krštenju je dobio ime Ivan Nepomuk. Ono što je vrlo zanimljivo, Šenoa se zapravo od samih početaka, dakle, svoga djelovanja nalazio u sukobu i to sa vlastitom obitelji. Naime, njegov otac je bio izrazito njemačko-austrijski nastrojen, uh-huh, dakle, zagovaraju ga oblik, dakle, unionizma, odnosno zagovaraju opstanak Hrvatske unutar Habsburške monarhije. Govorilo se njemački u njegovom domu, uh-huh, i jednostavno nije mogao pojmiti mladog Šenovu koji se vrlo brzo, već sa nekih 10 godina, oduševio za hrvatski jezik, za hrvatsku kulturu. Tako da je tu već u startu bilo sukoba. Zanimljiva je crtica iz njegovog života što se tiče neke njegove glazbene naobrazbe. Uh-huh. Naime, njegov se otac zanosio ideju da će njegov sin biti veliki violinist, uh-huh, pa ga je dao podučavati violinu. Međutim, ta suradnja neslasno završila jer se mladi
mladi Šeno onako buntovan sukobio sa svojim profesorom. Znači, kroničari kažu, kada ga je profesor pokušavao naučiti sonatu, mladi Šeno mu je bacio u glavu gudalo i violinu te odustao od daljnjeg učenja. Naravno, to nisu metode kojima bismo preporučili svim onima koji eto, neka dobe žutu minutu zapravo ako ne žele svirat. Ali upravo je taj detalj jako važan s obzirom na to da smo već čuli jednu pjesmu, dakle taj osjećaj za ritam, za muzikalnost je ostao. Dakle, kogod se bilo kada u svom životu, barem na kratko vrijeme bavi glazbom, to mu ostane. I zato su sve njegove pjesme vrlo ritmične, vrlo skladne i nije bilo teško uglazbiti. Evo, neke su da, upravo i uglazbene. Mi ćemo i pripremili smo priloge kao što je bila i ova uvodna pjesma. Evo, nekako kao da se to vratilo njemu, jel tako? I poslije, kasnije, nakon njegove smrti su uglazbene. Znamo da je i prijateljevao sa Ivanim Plemenitim Zajcem, o tome ćete nam još reći. Tako je, da. Sve znači, to povezano. Dakle. Upravo to, dakle, on je zapravo, kao što smo i rekli na početku, zaista jedna renesansna ličnost. Kad kažemo renesansna ličnost, mislimo na čovjeka koji sebi ujedinjuje različite umjetnosti, različita područja. Dakle, nema zapravo područja koje Šenoa kod nas nije kanonizirao, u kojem zapravo nije bio prvi. Jel? On je recimo prvi antologičar, on je tvorac hrvatskog povijesnog romana pravoga, to je Zlatarovo zlato. On je tvorac, dakle, feljtona za grebulje, jel, o kojemu ćemo isto nešto reći, odnosno Podleska kao takvoga. Bavio se kazalištem, neko vrijeme je bio zaposlen u Hrvatskom kazalištu, znači kao dramaturg. Dakle, jednostavno jedna velika, velika renesansna, odnosno bogata ličnost, a nije zgorega napomenuti, umre se samo 43 godine. To su godine kada se danas ljudi tek formiraju zapravo, odnosno tek pokušavaju nešto ostvariti, a on je do tada zapravo ostvario sve što je mogao. Upravo tako. Evo, kada već govorimo o njegovom životu, evo, podastrili ste nam neke zanimljive crtice iz njegovog života, možda nekoliko riječi o njegovom obrazovanju. On je čak želio studirati medicinu, je li tako, pa je odustao, pa pravo. Tako je, znači... Ali tijekom osnovne i srednje škole bio odličan učenik. Tako je, znači za sve one koji eto, se pitaju zašto učiti čemu, August Šeno je zaista bio odličan džak. Zanimljivo je ovo što ste spomenuli vezano uz medicinu, on je zaista prvo strastveno krenuo to studirati, međutim kako kasnije piše u svojoj biografiji, kad je shvatio da ne podnosi krv u susretu sa pacijentima, naglo je odustao od toga. Školovao se dakle i izvan Hrvatske, primao je dakle i stipendiju, naime kao pravnik, jel? Međutim, nekako mu je zapravo uvijek bila draža književnost, uvijek se nekako time više bavio, pa u jednom trenutku čak izgubio bio i stipendiju i potporu, međutim, nije ga to kasnije zapravo koštalo, možda je u onom smislu da je tražio zaposlenje, ali jednostavno je ta književnost, to pisanje, to pero, bila njegova prva i najveća ljubav. Dakle. Da, prvo je to bilo iz neke onako egzistencijalnih možda potreba, kasnije je zaista prava potreba postala, evo što je morao jednostavno pisati. Morao je dakle pisati, isto tako kažu da je zapravo pisao na ono, do posljednjega daha, čak kažu zapravo kako je kletva bila zadnja koju je onako u smrtnoj postelji diktirao svoje suprazi, kažu zapravo da je posljednja riječ koju je uspio izreći bila Hrvat, jel? I da je to posljednja riječ koju je njegova supruga onako zapisala prije nego se rastao sa dušom, kako se to kaže. Jako mi je drago da ste ovo istaknuli. Eto, eto baš, i meni, baš hvala. Baš ovo crti su, da. Možda isto tako povezanosti sa crkvom. Nekako kada govorimo o crticama iz života, vi ste spomenuli neke, nije zgorak spomenuti da je njegov otac ili tako, Alojz, bio upravo u nadbiskupskom dvoru i Slastićor, dakle radio, nekako bili su povezani u svakom slučaju. Tako je, da, znači Sladopek, kako se to tada zvalo kao Slastićor, oni su živjeli u Vlaškoj ulici, tamo gdje se danas nalazi onaj spomenik, dakle, koji je postavljen 1988. godine i takako su bili povezani, znači, sa biskupskim dvorom, znači u Zagrebu postoje one knjižice recepata, pa između ostaloga se tu spominje i biskupski kruh. Dakle, njegov otac kao slastičar je sigurno znao za taj recept, jel? Marija Kumičić inače ima tu krasnu, dakle, zagrebačku kuharicu, pa eto, koga malo zanima, neka si to ovaj pogleda. U principu je Šenoa jednostavno od malena rastao u takvom okruženju da mu je sve bilo nekako dostupno. Mogao je on, kada bismo gledali iz ove današnje pozicije, možda postići i neke velike političke stvari, međutim i nudili su mu zaista svakakve nemoralne ponude u smislu da se odrekne svoga hrvatstva, svoga domoljube, svoje borbe za jezik, u znak da će dobiti jako veliku
dobru poziciju, međutim on nije to htio. Čak mu se sam Levin Rauch zapravo nekako obratio s tim ciljem, međutim on nije bio prodana duša, on nije bio izdajica, tako on je, je čvrsto živio dakle svoja uvjerenja do samoga kraja. I mislim kao takav da je jako velike potice na našim današnjim mladim maturantima, mladim ljudima, ovaj, budi svoj, jel tako, što je bio i njegov leitmotiv, životni moto. Koliko god su je bili zapravo protiv vas, znači uvijek budi svoj i ne daj se, jel? Jer je ovaj život onako kratak. Upravo tako, to je jedna zaista odlična poruka. Evo ga, drago mi da ste to odmah istaknuli, pjesmu Budi svoj, njegov životni moto koji bismo trebali primjenjivati u našim životima, a posebno evo reflektirajući nekako i na ove strukture koje vladaju općenito i političari. Eto, ne biti potkupljiv, zaista, to, biti hrabar i biti na onoj liniji domoljubnoj, ali opet sa drugima, pažljiv prema svima. Tako je. Pažljiv prema svima, izuzetno bio pažljiv prema svoje supruzi, Šenoa, dakle njegova supruga zvala se Slavica. Tako je, znači Slavica Ištvanić, dakle, to je jedna posebno lijepa ljubavna priča. Uvela bi vas u tu priču, dakle, jednom pjesmom koju je on njoj posvetio. Inače je Šenoa Slavici posvetio čitav ciklus pjesama naslovljen jednostavno Slavici. Htjela bi vam pročitati jednu od tih pjesama. Slavici. Gudalo mi pozaspalo, dugo, dugo nisam pjevo. Kad al čuda sve od sebe zazvonile žice, evo. Zvone živo u mom srcu, ja ih bome nisam dirno, od mene su počivale u zakutku tiho, mirno. Probudi ih slatko ime, šapčuć srcu sreću novu, ko što laki vjetrić budi milu harfu Eolovu. Duša mi se krili k zvijezdam, srce burno poigrava, jedna riječ su sve mi pjesme, a ta slatka riječ je slava. Znam za jedan dvorac mali, u njem cvate zlatan cvijet. Ne bih braću od svijetka dao ni za cijeli Boži svijet. Kada jednom zemlju gledo, pustu zemlju Gospod Bog, srce mu se ražalilo, spusti suzu soka svog. A ta suza vam je pala na hrvatski zavičaj, a iz Božje suze niko divni zlatni cvjetak taj. Često jad mi srce cijepa kad na tužni mislim dom, al kad opet suzu gledam, odlanulo srcu mom. Zato mi je duši mio onaj divni zlatni cvijet, zad ga braćo ne bi dao ni za cijeli Boži svijet. Uistinu prekrasna pjesma Augusta Šenoa je posvećena njegovoj supruzi Slavici. Nekako smo ovom pjesmom profesorice obilježili i još jednu obljetnicu koju nismo na početku spomenuli, a to je 150. obljetnica vjenčanja Slavice, odnosno Slave i Augusta Šenoe, 20. lipnja, upravo prije koji dan, u kući Šenoa je ona isto tako obilježena. Tamo se može razgledati izložba i ljubavnih pisama Slave i Augusta koja je nastala tijekom njihovog upoznavanja. Može još kratko, evo, kako su se i oni upoznali, imali su i veliku obitelj, više djece. Evo, nekoliko crtica iz tog dijela života Augusta Šenoe, molim vas. Pa evo ovako kako se zapravo najljepše stvari u životu događa neočekivano i spontano. Takav je zapravo bio i susret Slavice i Šenoe. Naime, oni su se upoznali na jednom plesu u Velikoj Gorici. U 19. stoljeću je zapravo bal bio često mjesto upoznavanja mladih parova. I u to vrijeme je zapravo Šenoe već bio poznati i priznati mladi pjesnik, dakle imao je već svoju široku čitateljsku publiku. A i Slavica Šenoe isto tako znala za njega, međutim nije ga nikada vidjela niti čula. I eto, kad je čula da će na taj bal doći i August Šenoa, ona ga je zamislila kao jednog starog orunulog pjesnika. I onda se iznenadila kad je shvatila da je onako vrlo pristao mladić, jest nekih 10 godina stariji od nje, međutim da je onako vrlo mlađahan i lijep i naočit, jel? Pa bih vam ja zapravo pročitala, dakle, kako je to otprilike izgledao. Slavica sa dugih 5 prijateljica odlučiše da će te večeri, kada se organizirao bal, da neće progovoriti niti jedne njemačke riječi, štaviše da će se obući u narodne haljine i tako dočekati zagrebačke goste. To je isto simbolično, dakle antinjemački, dakle duh se javio u Slavici. Šenoa je ušao sa drugovima i ostao sam naslonjen na zid, promatrajući njihovo malo pitoreskno društvo.
Bio je tanak, slabunjav, imao je na sebi narodnu surku s gajtanima, a njegove lijepe oči bile su pune modroga svjetla. Ona je vidjela da te oči gledaju u nju. Međutim, se drugovi k njemu vraćali, a on ih je upozoravao za Nešen. Ona ili nijedna druga. I pristupio je napokon k njoj i neprestano plesao s njom i govorio. U ritmu valcera našle su njegove riječi skladnu pratnju, a ona, provincijska šiparica, našla je ono što je nekad bilo ideal mnogih od njih, svoga pjesnika. I na sljedeće dvije zabave tih poklada dolazio je Šenoa u Veliku Goricu. Zanimljivo je, znači književnik Milan Begović je imao priliku napraviti jedan intervju, znači sa tada, znači udovicom već, dakle Slavicom Šenoa, koja ga je živjela 50 godina, jel? I sad je, znači, molio da mu ona tako opiše i sada kaže ona, citat: "Bio je divan dan, sunce toplo kao u maju, zvona su zvonila, a narod obučen u svečano ruho išao je prema crkvi na misu. Nas dvoje produži smo cestom u razgovoru koji se je ticao sve nekih dalekih stvari, naoko indiferentnih, a ipak svaka njegova riječ zvučila je za me kao neka ugodna slutnja. Međutim smo došli do jednog raspela i ustavi smo se. Ovo je moj svjedok, reče on iznenada, da te volim i da ću te uvijek voljeti do smrti." Lijepo je bilo. Zaista divan moment. Upravo muž, žena i Bog, je li tako? Tako je, znači to se ovdje ideal zapravo želi istaknuti. Da. I još jedna snažna poruka. Da. Evo, drago mi je da ste i to, profesorice, posebno istaknuli. Evo, čuli smo ovaj dio kada su se oni upoznali, na koji način, evo i obilježena je 150. obljetnica vjenčanja prije koji dan. Taj život nije bio uvijek lagan, pogotovo evo i njihovo dijete je umrlo, je li tako? Tako. Dakle, teške dane proživljavao je August Šenoa. Slavica je ostala mlada udovica sa troje djece, je li tako? Tako je, da. Da, ostale, znači, zapravo su izgubili su, dakle, dvoje djece. Znači, tako da ostale mlada udovica, trebalo ih je, dakle, sve prihraniti. Tamo gdje je danas ta kuća Šenoa, tamo su oni zaista živjeli, dakle, ovaj, u jednom trenutku. Naravno, pomagalo se koliko se moglo, s obzirom da je Šenoa bio i priznat i poznat, dakle, iako im u početku financijski bilo dosta teško, uspjeli su se, dakle, dosta ovaj snaći i sve. A ono što je meni, recimo, jako zanimljivo, znači, jedna druga heroina zapravo naše književnosti, a to je Marija Jurić Zagorka, htjela bi zapravo nešto ovaj, o njoj, odnosno o njezinoj viziji te njihove ljubavi. Znači, možemo i to kratko čuti. Vrlo kratko, naime, ona je u Ženskom listu 1932. godine ovako napisala: "Bilo je to davno, prije 66 godina, u starodnevnom Turopolju živjela je mlađahna ljepotica i svakog bi dana tražila po novinama članke slavnog spisatelja Augusta Šenoe. Ali taj spisatelj činio je se daleko kao sunce, nikad ga nije vidjela, a duša njena stvarala njegov lik u obliku nekog ozbiljnog starog gospodina. Jednog se dana čulo da će u Velikoj Gorici na ples doći on, miljenik hrvatskih duša. I pojavio se, mlad i lijep, plemenitih crta, s očima u kojima je ležala božanska iskra njegovog duha. Mlada je djevojka zapanjeno zurila u preobraženi lik svoje mašte. Njeni slutilo one večeri da je taj prvi pogled pokrenuo kucanje njegovog srca. Ona je bila odabrana među svima kojoj je veliki pisac svojim perom odao osjećaje srca pjesnika, bogoduha, stvoritelja. Taj brak ljubavi bio je vrelo njegovih najjačih, najslavnijih i najljepših djela." Evo, mislim da ovo je prvi dio naše današnje emisije. Možemo zakružiti jednom lijepom pjesmom. Vi ćete nas uvesti u pjesmu. Tako je, pjesma se zove "Oj ti dušo moje duše", čućemo je u klapskoj verziji, dakle Klape Lučica. Za tu bih pjesmu isto napomenula da je mnogi smatran narodnom poezijom, a malo ljudi zna zapravo da je obrađena na temelju Šenoina teksta. Pismo moja hrli tamo, dijađela mog je. Spuštaj djevi, koja sniva slatki san, ti joj reci da je ljubim,
ti dušo moje duše, čuvaj te dobri Bog. Oj ti dušo moje duše, čuvaj te dobri Bog. Kada dođu duge noći, pismo moja budi s njom, sniku samoći i ljubavne čežnje zov. Ti reci da u srcu samo nje slušatelji Radio Marije, pratite prigodnu emisiju u eteru Radio Marije, govorimo o hrvatskoj književnosti, o velikanu Augustu Šeno i uz 180. obljetnicu rođenja. Mi smo ovdje navali još neke obljetnice vezana za njegov život, crti se iz života. Naša draga gošća u studiju Radio Marije, profesorica hrvatskog jezika i književnosti i povijesti, Kristina Repar. Profesorica Repar, ovom predivnom pjesmom Šeno i nam uglazbenom zakružili smo ovaj prvi dio naše današnje emisije, no sada bismo se nekako fokusirali na povijesni kontekst koji je vrlo bitan. Možete li nam približiti kontekst u kojem je djelovao August Šeno, a to Šenojino doba, jedno čitavo razdoblje zapravo njegovo stvaralaštva, nazvano je upravo i njegovim imenom? Pa evo, kao što ste i rekli, kao što smo već napomenuli, dakle, taj protorealizam, odnosno Šenojino doba, smatra se razdobljem, znači, između dakle, romantizma, odnosno realizma u hrvatskoj književnosti. Za Šenu često govore da je posljednji romantični pjesnik i prvi realist. To Šenojino doba inače obuhvaća razdoblje između 1865. godine te 1881. odnosno to je godina njegove smrti. Zašto, dakle, romantičar je prvi realist? Dakle, u svim njegovim povijesnim romanima, a to su Seljačka buna, to je Zlatarovo zlato, dakle, on zapravo ima tu izrazito crno-bijelu tehniku, znači naglašenu. Naime, što to znači? Mi točno iz njegovih djela znamo čiju stranu odabire, odnosno, a odabire se uvijek na onu stranu dobra, znači... Točno se, dakle, vidi karakter tih likova koji defiliraju, znači, kroz njegova djela. Zato kažemo da je zadnji romantik. A prvi realist, dakle, u nekim svojim novelama i pripovjetkama on već anticipira taj realizam, odnosno odlazi zapravo od tih svojih romantičarskih težnji. To se, recimo, Prijan Lovro, Prosjek Luka, gdje zapravo ima izrazitu osviještenu socijalnu tematiku. Dakle, kao što sam već napomenula, on je zapravo ustoličio nekoliko žanrova, kao što su antologija, kao što je povijesni roman, kao što je feljton, odnosno podlistak. Spomenula sam Zagrebulje, znači, koje je objavljivao u časopisima Pozor i časopisu Vjenac, čiji je bio urednik.
I zapravo tijekom tog njegovog urednikovanja Vijenac, koji je inače izdavala Matica Hrvatska, koja je prošle godine također proslavila veliku obljetnicu, a on je i sam bio u jednom trenutku i potpredsjednik Matice Hrvatske, što više umro je kao potpredsjednik Matice Hrvatske. Dakle, on je u tom vijencu zaista objavljivao svakojaku literaturu, bio izrazito sklon mladim ljudima, ljudima koji se tek traže i pokušavaju se izboriti za svoje mjesto pod suncem unutar tog književnog neba. I on je otkrio mnoge mlade talente, znači kao što je Ante Kovačić, dakle jedan od najvećih naših realista, kao što je August Harambašić, Ivo Vojnović, Rikard Jorgovanić, sve su to imena koje je zapravo upravo Šenoa na neki način prepoznao. Dakle, i tu zapravo vidimo tu njegovu socijalnu crtu, tu ljubav prema čovjeku, Bogu čovjeku. Nesebičnost, tako je. I želje zapravo da se što više promovira onda i hrvatska znanost, književnost, spisci. Upravo. Spomenuli ste da je bio vrlo podan, evo, i kao romanopisac, evo sve njegove službe koje ste spomenuli i urednički ovaj dio, je li tako, i vezanost uz kazalište i glazbu, no vrlo plodan bio je i kao pjesnik. No prije nego što pročitamo pjesme koje ste za nas danas pripremili, važno je napomenuti da je pisao na hrvatskom jeziku, odnosno da je to ono što je najviše htio i želio i promovirao i njegovao hrvatski jezik, tako da je dolazio u sukobe sa vlastitom obitelji, što ste naznačili već ranije u emisiji, no isto tako nekako ga su tu neke osobe koje su posebno ga oduševile, još više poticale na čitanje i na razgovor na hrvatskom jeziku, Ljudevit Gaj primjerice. Tako je, Ljudevit Gaj, koji je inače vođa Hrvatskog narodnog preporoda, koji je zapravo nešto stariji bio od Šenoe. Ljudevit Gaj ga je prvi zapravo uveo i oduševio za hrvatski jezik. Naime, Šenoe je pisao svom susretu s Ljudevitom Gajem, kojemu je prilikom tog njegova susreta dao ruke Osmana. Šenoe je tada bio, dakle, vrlo mlad, znači, dječak, i naravno da kad date nekome Osmana, znači on je sam rekao, ja to nisam apsolutno ništa razumio, dakle suosjećamo se svim srednjoškolcima koji dan danas ne razumiju Osmana, nije ga ni Šenoa, tako da ne sekirajte se, ali on je odustao jer je uvidio da je Ljudevit Gaj veli čovjek, znao je tada što je on već napravio, to je vrijeme kada Šenoa Stasa, zapravo mladog čovjeka, nekako je Ljudevit Gaj, neću reći na marginama, ali već je prošao onaj početni nekako zanos i sve se to pomalo rastače, ali upravo ga je Ljudevit Gaj, znači, dao mu je na raspolaganje svoju biblioteku, bio je čest gost u njegovoj knjižnici koja se nalazila u današnjoj Čirilometodskoj ulici, i jednostavno se nekako čitajući svu tu literaturu i sam oduševio, tako da velike su veze Ljudevita Gaja. Neki veliki istaknuti hrvatski preporoditelji su bili njegovi profesori, dakle inače u Gornjoj gradskoj gimnaziji, tako da sa mnogim od njih je prijateljevao, nije baš sve onako zmlatio oko svog učitelja violine. Da, evo, baš mi drago da ste ovako simpatično to rekli. Bio je zaista onako istaknuti domoljub upravo u ovom kontekstu čuvanja hrvatskog jezika i promoviranja ono doba kada nije bilo lako. Vi ste malo nam naznačili taj povijesni kontekst, iskazao itekako otpor njemačkom jeziku primjerice, kada je bio uveden u škole, on je odbio govoriti njemački, je li tako? Tako je, znači vrijeme Bachova apsolutizma, dakle od 1851. pa nadalje, kojom su se zapravo poništile sve one tekovine slavne revolucije 1848. i Bana Jelačića, započela je ta nesmiljena germanizacija. I on se naravno tome protivio, spomenula sam i Levina Rauha, znači unionista, dakle kojega je pokušao privoliti različitim ucjenama, međutim on se nije dao. I jednostavno pričao je hrvatski, isključivo hrvatski, i čitav njegov rad je bio posvećen upravo tom hrvatskom jeziku i borbu za taj jezik. Spomenula bi isto tako, nek se niko ne uvredi, u svojim veljtonima, kada je kritizirao, znači sve ono što u Zagrebu prema njegovom mišljenju ne valja, znači nije se ustručavao podvrgnuti kritici sve one zagrebačke dame, jel, koje su pričale onako njemački, i to on kako kaže, ono hoch deutsch, jel, zato su pokušavale same sebe učiniti većima nego što jesu. On je njih onako oprao, kak bi mi to rekli, ovaj kolokvijal. Treba biti ponosan na svoje, ali tako i njegovati, ne se sramiti, to ono što uvijek nekako, itekako smo mi vrijedni, evo, i poštivati
naravno tuđe, ali no, evo, mi smo naznačili da bismo voljeli nekako primijeriti sve ovo, sve to nekako sažeto, implementirano u njegovim stihovima. Vi ste za nas pripremili nekoliko pjesama još ovdje, možda posebno kada govorimo o kontekstu povijesnom, da kao prvo odaberemo pjesmu posvećenu Stanku Vrasu. Tako je, ovo se nadoveze na ovaj dio, znači tuđe pošte svojem sedići. Znači Stanko Vraz, inače slovenski pjesnik, dakle koji je oduševljeno pristao uz kolo i liraca i time navukao zapravo negodovanje nekih slovenskih pisaca. Posjetio mu je jednu pjesmu, ja ću pročitati ulomke, dakle iz te pjesme, koju jednostavno naslovio Stanku Vrazu, a u kojoj zapravo potiče na to zajedništvo i Slovenaca i Hrvata. Znači Stanku Vrazu. Jel vaš, jel naš, kom danas krijes se pali, pjesništva plodnog divnomu junaku. Slovenci, vi ste njemu zipku dali, Hrvati daše Stanku slavnu raku. Vi učiste ga ljute trpit muke, iz vaših gora donje slatki pjev. Mi javor gusle tisli mi u ruke, kad junački je plano u njem gnjev. Pogađaj sada, brate, ako znaš, jel Stanko vaš, jel naš. De pitaj, brate, samog Stanka baš, jel pjesnik vaš, jel naš. I vaš, i naš. Čuj jeknu jeka groba, oh, podemo si k ljubavi sad ruke, i prokleta među nami svaka zloba, ta jedna nam je krv i jedne muke. Da Stanko nam ispisa evanđelje, na ljubav budi njegove pjesme glas, ko naše vode nek se splinu želje, k slobodi, k sreći vodi pjesnik nas. Maškrino vrag od ljuta jeda baš, Slovenac, Hrvat klikće, on je naš. Eto, vrlo aktualno, možda možemo isto tako reći, s obzirom na, evo, naše bilateralne odnose. On je mnogo putovao po, i po Sloveniji, je li tako? Tako je, on je nekako zapravo htio upoznat zapravo sve o čemu je pisao, on je htio na neki način osvjedočiti sam u svemu tome. Znači jednostavno, kad je recimo i pisao i svoje romane i sva svoja djela, uvijek je u središtu jedan stvarni povijesni izvor kojem on kasnije dodaje jednu fikciju, to meso koje ga čini zanimljivim. Ali uvijek ima pola istine, pola mašte. Upravo neki stvarni događaj iz njegovog života zapravo nadahnjuje njegova djela. Tu bi se moglo primjeriti sa mnogim djelima. Evo, upravo tako. To. Evo, i Čuvaj se senske ruke, na primjer. Čuvaj se senske ruke, tako je, gdje i tematizira. U Akvariju, dakle pripovijest u vijencu, gdje inspiraciju dobio upravo no, s odmora s obitelji u Kocelje u Sloveniji. Kada još spominjemo. I pjesnik Skaramfilova groba koju je posvetio Francu Prešernu, jel, Čuva se senske ruke, dakle gdje tematizira zapravo, jel, senske uskoke, ali to je recimo napravio jednu povijesnu nepravdu. Naime, on tada nije imao sve podatke što je kasnije historiografija zapravo dokazala, a to je vezano s biskupa Marka Antona de Domenisa, kojeg on izrazito negativno prikazao svome dijelu, ali raspolagao je podacima koje je tada imao. Kasnije se zapravo razotkrila njegova stvarna uloga i kao, znači, svećenika i kao znanstvenika, jednostavno je on bio ispred svoga vremena, jel tako da... Da, evo, drago mi da ste ovo naznačili, zaista predmet proučavanja Šenoa i treba osvjetljavati i te kontekste, da se ne bi krivo shvatilo. Apsolutno. No, on je volio Zagreb, pa to je bio njegov grad, jel tako? Tako je, znači nemoguće je spomenuti Zagreba da se ne spomene Šenoa, isto tako je obrnuto, nema Šenoa bez Zagreba. Tako je, tako je. Pa bih ja isto pročitala jednu pjesmu koju je posvetio Zagrebu, koja je isto uglazbljena i nju se malo češće čuje, tako da, eto, Zagrebu. Povrh starog grića brda, kao junak lijep i mlad, smjele glave, čela tvrda, slavni stoji Zagreb grad. Živ, ponosit, jak, prkosit, kad slobode plane boj. Tko tu kliko nebi, slava, slava tebi, Zagreb grade divni moj. Mnoge bure povrh njega, prosu svijeta ude sljut, al pod krilom našeg stijega on stajaše tvrd i krut. Ljutit stresa, juriš bijesa i razmrvi vraga roj. Tko tu kliko nebi, slava, slava tebi, Zagreb grade divni moj. Nad njem bljesnu zlatna zvijezda, da ugleda druga drug, kao soko iz svog gnjezda u daleki prhnu jug. Glas hrvatstva, doziv bratstva, prenimi se rode moj. Tko tu kliko nebi, slava, slava tebi, Zagreb grade divni moj.
Ti oskrisi naše pleme, ti rastiraj duha noć, ti nam siješ znanja sjeme, ti nam dižeš roda moć. Svjetlobornih, umotvornih glava rađaš silan broj. Tko tu kliko nebi, slava, slava tebi, Zagreb grade, divni moj. Kad zarudi mlada zora, a iz zore dvor i hram, zlatno polje, zelen gora, sjajna Sava, loze plam. Od miline duša gine, po krasoti bludeć toj. Tko tu kliko nebi, slava, slava tebi, Zagreb grade, divni moj. Zagreb grade naša glavo, Zagreb grade štite naš, Zagreb grade naša slavo, kao sunce ti nam sjaš. Budi velik, jak ko čelik, tisuć lijeta slavan stoji. Tko ti kliko nebi, slava, slava tebi, Zagreb grade divni moj. Zaista nismo mogli zaobići pjesmu Augusta Šenoe, njegovom gradu, gradu Zagrebu, kada govorimo o ovom velikanu. Tu je rođen, evo, zaista mnogo toga nekako opjevao, djelovao, no o tome smo već govorili, ali možda nismo dovoljno nekako rasvijetili i ovaj kontekst djelovanja Augusta Šenoe u okviru školstva. Mm-hmm. Tu je dao itekako svoj doprinos. Itekako. Zapravo ono što je on učinio za prosvjet u 19. stoljeću i općenito za prosvjetu danas, možemo reći da je malo tko napravio. Sav ovaj plodonosan rad o kojem smo pričali i koje sam već navela je itekako uvelike utjecao na obrazovanje, na u principu opće pojam obrazovanja. Recimo, to je vrijeme i reforme školstva, dakle, to je vrijeme Bana Ivana Mažuranića, dakle, koji je zapravo uveo obavezno školovanje, koji je Ban Pučanin i koji je uvidio važnost obrazovanja. I to je vrlo aktualno. Zapravo, svako Šenoino djelo, pjesma, mislim, se vrlo lijepo može staviti u naš današnji kontekst i današnji obrazac. Evo, kao da je netko jučer to napisao. Tako da on je shvatio i bio svjestan činjenice da se jedinom znanjem i obrazovanjem čovjek može izboriti za nešto u životu. A moramo isto razumjeti općenito kontekst toga 19. stoljeća, dakle, kada je vrlo malo ljudi zapravo obrazovano. Znači, to je vrijeme kada se naša nacija tek pokušava konsolidirati, iako nije to tek tada počelo. Tada se ona uspijeva integrirati u onim najvažnijim dijelovima, politički i jezično, ali se je počelo puno ranije. Tako da mi kao jedna mlada nacija koja tek nešto pokušava je itekako trebala ljude poput Šenoe. I on je upravo i napisao pjesmu, popjevku đaku. Pa može bilo zgodno da je pročitamo, ako je spremna, ako imate negdje pri ruci, profesorica. Evo, našla sam ju. Tako da, ona je vrlo aktualna također, s obzirom na sadašnju situaciju maturanata. Hrvatski su napisali, nadam se da su dobro napisali. Uh-huh. Znači, to je jedna pjesma koja je nastala prilikom otvorenja Hrvatskog sveučilišta u Zagrebu 1874. godine i uglazbio je Ivan Plemeniti Zajc, koji inače uglazbio mnoge njegove pjesme. Pjesma se zove Pjev hrvatskih đaka. Pročitat ću ulomke. Na noge, braćo, hora je sada, sjajan i slavan svanuo hram, dvorane zlatne vilina grada, dobri si narod podigo sam. Svjetlilo svanu, boljemu danu, vijek nam se sretan sretnima rodi. Na noge, braćo, sada je čas, na noge, braćo, svjetlom k slobodi, ori se gromom naroda glas. Na svetom grobu naših djedova, koji za mili padoše dom, nek se skupi četa sad nova, ponosna, smjela, svoja u svom. Mudrost i znanje, budi nam zvanje, napretka barjak neka nas vodi. Sada u slavni duhova boj, na noge, braćo, svjetlom k slobodi, hrvatske kliče, mladeži voj. Pođimo širom našega kraja, nosimo rodu znanja si plod. Iz mraka nek se podigne raja, svjetal i snažan budi nam rod. Svjetlog slobodi neka nas vodi. Nek se svrši zakletva sveta, neka se čuje svud kao grom, dokle je vijeka, dokle je svijeta, slavan i sretan hrvatski dom. Ajde boj, ajde boj, ajde boj. Nek se slože grla bratska, živila Hrvatska. Nek se slože grla bratska, živila, živila, živila Hrvatska. Živila.
živila, živila, živila Hrvatska. Hrvatskom se opet bori pjesma naših velikana, u njoj vječnom vatrom gori slava zrinskih Frankopana. Čas je meka, čas ko grom, vječna je kaza naš dom. Hajde po, hajde po, brate moj, brate moj, nek se slože grla bratska, živila Hrvatska. Nek se slože grla bratska, živila, živila, živila Hrvatska. Živila, živila, živila Hrvatska. Poštovani slušatelji, pratite prigodnu emisiju u kojoj govorimo o Augustu Šenoji. U ovom već drugom dijelu emisije idemo lagano prema kraju. Zaokružili smo ovom prekrasnom domoljubnom pjesmom jer smo i govorili o Šenoji u jednom povijesnom širem kontekstu. A sada ovako već prema kraju svakako ne možemo zaobići nikako jedan izbor i sjećanje Šenojinog sina Milana. To je zaista emocionalni dio, no dio koji valja istaknuti. Vjerujem da se slaže i naša gošća, profesorica Kristina. Apsolutno se slažem. Ja ću pročitati jedan dio, dakle, iz knjige Milana Šenoja Uspomene na moga oca. Prvo ću pročitati, dakle, dio koji je objavljen 1951. a vezano je uz to kako ga je on doživljavao. U sjećanju mi je kako je onako visok, brzo hodao Mesničkom ulicom, tako da smo ga poznavali po udarcima njegovih brzih koraka. Oblačio se crno u dugi takozvani salonski kaput. Na glavi mu je bio tvrdi šešir. Negdje do godine 1876. nosio je razdijeljenu bradu, a poslije do smrti skupljenu. Oči su mu bile modre, nasmijano lice, a kad bi se najjače razljutio, bilo to zbog politike ili zbog domaće literaturne produkcije ili kazališta ili magistrata, ne bi to dugo trajalo. Pušio je vrlo mnogo. Vraćao bi se iz kazališta kad smo mi već spavali, pa bi u blagovaonici sjeo za stol uz slabu svjetiljku, a pušeći vrlo mnogo cigara, znao je raditi i do kasne noćne sate. U tim su se satima, kad je građanski Zagreb spavao, nizale stranice njegovih literarnih radova. I kada već govorimo o sjećanju Šenojinog sina Milana na svoga oca, vjerujem da ovdje pri kraju možemo pročitati onaj dio koji je posebno dramatičan, posljednji susret njegov sa svojim ocem. Mm-hmm, tako je, znači samo bih napomenula prije, znači Šenoj je umro 13. prosinca 1881. godine od posljedica upale zglobova koju je dobio dok je godinu ranije pomagao prilikom potresa koji je zadesio Zagreb. On je nama kao gradski senator išao pomagati čistiti ruševine, a i onako boleživ se razbolio i to ga je na kraju koštalo, pa možemo reći da je doslovce umro za Zagreb. Citat. Napokon jednoga jutra, utorak 13. prosinca, rekoh ocu, ljubim ruke, a on mi odgovori slabim glasom, s Bogom. Imao sam prvi sat grčki, a predavao je gospodin doktor Tomislav Maretić. Najednom pokuca netko na vrata. Jedan đak izađe, a vrativ se javi profesoru da mene traži neki gospodin. Izađoh. Na hodniku je stajao sa suzama u očima Ivan Kostrenčić. Teško mi šanu ugrlim me. Sinko, tvoj otac je umro. U početku nisam ga razumio. On opetova pridušeno. Umro. Nisam onda pomislio na šešir, na kaput, na knjige. Odletjeh kući koliko su me noge nosile. Na dvorišnim stubama sastane majku koju su onesviještenu nosili gospođi doktora Dežmana koja je nedaleko stanovala. Dođoh u prvi sprat u sobu gdje je moj otac ležao blijed, mučeničkoga lica. Na vjeđe mu metnuli dva bakrena novca da mu oči ostanu za navijeke zatvorene. Posljednji put ga tako vidjeh.
Tu prestaju uspomene na moga oca. Evo, uistinu jedan dramatični tekst sina Milana, Šojnojnog sina, dakle, o tom jednom, o tim posljednjim nekako trenucima i saznanju da je njegov otac umro. Mislim da ovdje pravi trenutak, evo, prije samog završetka našeg današnjeg razgovora o Augustu Šenoju za 180. obljetnicu njegovoga rođenja, da poslušamo uglazbe na njegove stihove, njegov životni moto, budi svoj. Jesi mlita, u grudima nosiš, brate, srce cijelo, put vedra neba, digni svoje čelo. Pa došli danci, nevolje i muke, ti skupi pametu pri zdrave ruke. Tek od svoga čela krvav znoj, ti budi svoj. Bako, ni desno, ni ljevo, da nijesi mako. Ni raj ti nije rodi trnom svijetom, već pođi ravno dok te nosi svijetom. Pa koračaj bez obzira krepko živo, i pravim brži pravo, krivim krivo. Sudbina dok ne rekne stoj, ti budi svoj. Poštovana profesorica Kristina Repar, mi se bližimo kraju našeg današnjeg razgovora o Augustu Šenoju, za ovu njegovu pjesmu uglazbljenu Budi svoj, budi svoj, radi za svijet, ne slušaj pljeska, ljubi svijet, ali ne daj se plaći, jer hvala ljudska voda je vrh pjeska, u svojoj svijesti hvala ti na trudu, spoštena te krlica teče pošten znoj, i nisi, brate, živio zalud, kad jesi svoj. Mislim, odličan završetak, njegov životni moto i vaša poruka za kraj. Apsolutno, dakle, moja poruka je apsolutno svima, pogotovo našim mladim ljudima za koje i Šenoa, dakle, vodio veliku bitku. Budite svoji bez obzira na to što vas čeka i činit će se teško, ali na kraju ćete biti ponosni na sebe, jer pošteno srce, vjerovanje u sebe i imanje vlastitih stavova ne mogu se platiti nikakvim novcem. Profesorice, hvala vam što ste bili naša gošća danas. Vjerujem da će biti prilike da govorimo još o Šenoju i drugim temama s obzirom i na ovu godišnjicu koju smo spomenuli. Treba još rasvjetljivati i proučavati Šenovu. Apsolutno, hvala vama i svima želim sve najbolje i budite svoje. Poštovani slušatelji, pratili ste prigodnu emisiju 180. obljetnicu rođenja Augusta Šenoje. Vas lijepo pozdravljaju profesorica Kristina Repar i Ivka Malkuć-Bastušić. Panis. Yes.
stereo.